Kod mene su pitanje stomatološke usluge. Vrlo često stavljamo fotografije zuba prije i poslije. Koliko puta sam dobio sugestije, su neke slike stanja prije pacijent su veoma ružne i to je zapravo stanje stvari, da takve treba izbjeći. Ne, vidi. Prvo i osnovno, prije i poslije Facebook mrzi. Ako pustiš boost na prije i poslije, Facebook će ti odbiti, fino će ti reći ne smiješ pokazivati slike prije i poslije. Jer to bi bilo ono rješenje za 70% industrija. Kako izgledalo prije i poslije. Ja recimo smo probali smo raditi fasade. Probali smo raditi staklene ograde. Prije i poslije i Facebook nam to ne dopušta. Nemaš ti problema pokazati ljudima kako je nešto izgledalo prije i kako je izgledalo poslije. Međutim, taj neko se mora prepoznati u ružnim fotografijama, priznat sebi da ima ružne zube i onda vam se javiti. Međutim, ako napišeš dokument ili video, kažeš u video doktor taj i taj, doktor stomatologije taj i taj, će vam reći ono tri razloga zašto imate problema sa karijesom i zašto gubite zube. Dva najčešća problema koja se javljaju kod žena nakon poroda i jednu stvar koju možete raditi da zadržite sjaj ili bilinu svoju zubiju i onda pustiš taj video i pustiš ljude da gledaju. Taj neko koji je pogledao više od 50% će ti vrlo jasno i nedvosmisleno pokazati da ga zanima to. A onda ćeš ga retargetirati i reći doktor taj i taj nudi besplatan pregled zubiju za ljude koji se prijavu preko ovog formulara. Ko si, koliko godina di radiš, nemam pojma kakav imaš problem. Kad ti neko dođe na stolicu i kad doktor pregleda i kada da savjet, onda se dalje riješila svoj problem kao marketar za doktor. A pokazati prije i poslije zube, ljudi će reći, ha, vidiovi su super, vidiovi su odvratni. Nikom ništa, mislim nikom ništa. Znaš to nekome, ali oni 3 od 100. A ovako ćeš dobiti 30 od 100 koje zanima kako da održavaju zube svoje. Uvijek je tako.